Ispod urušenih slojeva betona jutros je izvučena osmogodišnja djevojčica. Zatrpana je bila više od 60 sati, pa se spašavanje smatra čudom. Ubrzo je izvučena i njezina teta. Spasioci su pronašli još ljudi, među njima ženu koja je bespomoćno ležala ispod tijela poginulog supruga. Navodno ju je upravo to zaštitilo od ruševine i spasilo joj život. Ovaj preživjeli čovjek kaže da je pravi sretnik. Moje je zdravstveno stanje sada stabilno. Dok sam bio zatrpan, na početku sam mislio kako će me spasiti. Nadao sam se, kasnije sam primijetio i da su članovi moje obitelji u blizini i nadao sam se da će nas sve izvući. Kada su ih spasili, plakao sam od sreće. Spasioci su najviše pažnje posvetili zgradi od 17 katova koju je potres potpuno srušio i u kojoj je bilo najviše ljudi. Možda više nego prizori poginulih, šokiralo ih je kada su otkrili da su urušeni zidovi umjesto čeličnim konstrukcijama bili ispunjeni konzervama. Čini se kako su tamo stavljene za vrijeme gradnje. Navodno je tako nešto na Tajvanu bilo dopušteno zakonom sve do 1999. godine, a zgrada je podignuta nekoliko godina ranije. Ipak vlasti su naredile pokretanje istrage čim završe spasilačke operacije, a one ne prestaju ni u večernjim satima. Nakon što naši bageri počnu raditi, moći će otvoriti novi tunel i ako će biti moguće, naše spasilačke ekipe će ući tamo. Vremena je sve manje. Više od 100 ljudi još uvijek se smatra nestalima, a mnogi od njih mogli bi biti zatrpani duboko pod ruševinama.